Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Obveza pohađanja zapovjedanih blagdana je crkvena zapovijed koja obvezuje, dakle, sve katolike koji su došli do razine spoznaje da slave blagdane, odnosno zapovjedane svetkovine u crkvi su Božić, blagdan svih svetih, Bogojavljanje, Tijelovo i Velika Gospa, odnosno uznesenje blažene Djevice Marije na nebo. Uskrs po sebi nije zapovjedani blagdan jer on uvijek je u nedjelju, a nedjelja je Božja zapovjed, spomeni se da svetkuješ dan Gospodnji. Tako da smo obvezatni dolaziti na zapovjedane blagdane, slaviti Boga u zajednici crkve. Roditelji, preuzimajući na sebe obvezu odgoja djece u vjeri, će svoju djecu vlastitim primjerom sudjelovanja na zapovjedane blagdane, na euharistijskim slavljima, poticati i odgajati svoju djecu da također i oni sudjeluju i prihvate ovu obvezu ili zapovjed crkve da u zajednici vjernika slave blagdane. Tako da, evo, za djecu jest grijeh ako ne sudjeluju, ali grijeh se može umanjiti ukoliko su djeca mala ili ne mogu sama doći do crkvu, a roditelji ih ne dovode u crkvu i ne mogu doći na misu, onda im nije grijeh. Grijeh je kad nešto učinimo svjesno, slobodno, znajući da je to grijeh i ipak to činimo. Ako djeca ne mogu iz objektivnih razloga doći na svetu misu, onda im nije grijeh. Ali ako mogu, zajedno sa svojim roditeljima ili oni sami, onda su obvezatni doći na blagdane na svetu misu. Zapovjedane blagdane. Hvala vam. E sad još imamo i podpitanja. Velečasni Damire, kako komunicirati istine Katoličke crkve? Otvoreno i jasno ili diplomatski, da se ne bi možda netko uplašio? Isus nam govori u Evanđelju, možemo pročitati kako vaša riječ neka bude da, da, ne, ne. Tako da istine Katoličke crkve treba otvoreno i jasno komunicirati, treba biti nedvojben, ne dovodeći nikoga u sumnju ili neko podvojeno mišljenje. Trebamo biti jasni, izražavajući stavove vjere koje proizlaze iz Evanđelja, koje proizlaze iz objave, koji su po sebi nepromjenjive jer dolaze od nepromjenjivoga Boga. Tako da treba jasno, glasno i otvoreno ispovijedati svoju vjeru i istine vjere i tako drugima isto komunicirati. Samo u istini možemo drugima donijeti, evo, i spasenje. I ako nekoga volimo, ako nekoga cijenimo, onda ćemo nekome prenijeti cjelovitu istinu, neprikrivenu, ne diplomatsku, i ne treba se bojati da se netko ne bi uplašio istine Katoličke vjere, jer i sam Isus kada je propovijedao i govorio osobito o sebi kao kruhu koji je potrebno blagovati da bismo imali život vječni, onda je, evo, rekao svojim učenicima: ne kanite li vi možda otići. Bili neki koji su se sablaznili, no Isus unatoč tome propovijeda istinu da je za vječni život potrebno zajedništvo s njime upravo po blagovanju njegova tijela. Tako i mi ne trebamo se bojati onih koji bi se uplašili istine, nego nedvojbeno jasno propovijedati istine Katoličke crkve. I još jedno pitanje, koja je razlika između pastoralno-pedagoškog pristupa i jasnog doktrinalnog? Ne bi smjela postojati nikakva razlika, jer i pastoralno-pedagoški pristup mora biti jasni doktrinalni, mora biti jasni u onome što crkva propovijeda i naučava, jer također mi moramo prihvaćati dogme crkve, istine koje su po sebi nepromjenjive, jer se po tim istinama spašavamo. Tako i ovaj pastoralno-pedagoški pristup mora biti, evo, jasan i mora u sebi sadržavati cjeloviti nauk crkve. Dakako da pastoralno-pedagoški pristup će uvijek uvažavati načelo postupnosti, tako da s obzirom na one koji primaju tu istinu će
na takav način dakle govoriti postupno. Djeca ne mogu razumjeti odmah trinitarnu teologiju i nećemo im govoriti o transubstancijaciji riječima koje ne mogu razumjeti, nego ćemo im na jednostavan način njima prihvatljiv tumačiti o pretvorbi, kako kruh i vino postaju Isusovo tijelo i njegova krv, ali ćemo im govoriti o istini da se u Euharistiji, u Svetoj misi događa pretvorba, da kruh više nije kruh, nego da nakon silaska Duha Svetoga postaje Isusovo tijelo. Dakle, uvijek ćemo govoriti istinu i zastupati osobito one istine koje su nam potrebne da bismo zavrijedili vječno spasenje.